Pa jesu, evo vidite sami koliko je ljudi da nas došlo. Opet kažem da ovo nije samo naše, nije naša zasluga, nego ovih ljudi koji su verovali 6 godina u nas posjet. I kad smo bili na -10, verovali su u nas. Znači i danas im se vratilo i njima i nama, i ovo je i njihov i naš uspjeh, kao i svih ljudi koji su gledali na mali ekran. Život je takav što se radi, ovo je meni sve ovdje. Ja sam došao ovdje kao klinac i nadam se da će opet nekad doći. Znači da nije došlo, ima porodicu, dejte, ne bih nikad razmišljao o tome. Uvijek bih se stašao kao momak sam, ovako ima porodicu, idem da se, što bi se rekao, da se uzme neki dinar i doći ovdje, pa makar bio kao radnik.